Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije. Danas donosimo. Nove dobre vijesti iz zračne luke Osijek uz izravnu liniju Osijek-Stuttgart. Od sada će se s osječkog aerodroma moći letjeti i za treći po veličini švicarski grad Bazel. Nacrt prijedloga zakona o poljoprivrednom zemljištu i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima konačno bi trebao donijeti pravila koja idu na ruku malim proizvođačima. Turistički potencijal Baranje ne leži samo u njezinim vinogorjima, već u netaknutim starim selima. Mogu li se obnoviti autohtone okućnice? Nove dobre vijesti iz zračne luke Osijek. Nakon što je prije nekoliko dana uspostavljena izravna linija Osijek-Stuttgart, od sada će se s osječkog aerodroma moći letjeti i za treći po veličini švicarski grad Bazel. Ugovor s novom aviokompanijom potpisan je na 5 godina, letit će se i za vrijeme zimske sezone. Koliki interes vlada za novu destinaciju najbolje svjedoči inauguracijski let. Iz Bazela je u Osijek stiglo 150 putnika, a u suprotnom smjeru poletjelo je njih 130. Sigurno slijetanje u Osječku zračnu luku prvog zrakoplova na liniji Osijek-Bazel. Inauguracijski let prošao je bez ikakvih problema u sat i pol vremena ugodne vožnje za ukupno čak 150 putnika. Da vam iskreno kažem, meni je prvi let inače, uopšte prvi let. Da, i? E, super bi, odlično. Niste se bojali? Ne, ništa. Ne, super. Malo supruga je malo drugčije, ali to je u drugom stanju, pa zato malo drugčije uzbuna, ali super, odlično. Brzo stigli, prekrasno vrijeme, prekrasno bilo do prozora gledat vanka, super. Ova linija znači vam nešto posebno što je uvedena ili? Super, to je fantazija, zato što ide 2 puta tjedno, bilo bi dobro da ide tokom cijele godine. Imate nekog tamo pa? Djeca. Jako dobro, mislim što su otvorili i tu destinaciju, sada ićemo češće, da. Letili smo u druge zemlje ovako i ovo nam jako, jako dobro dolazi da možemo za malo para da dođemo u Hrvatsku. Neka rodbina tamo, ili? Da, rođendan od supruge, tata ima rođendan i došli smo da ga iznenadimo. U suprotnom smjeru put Bazela poletjelo je 130 putnika. Mnogi od njih dolaze iz drugih krajeva Lijepe naše, ali i susjednih zemalja. Jeftina cijena, povoljna, ali vidit ćemo kakav će biti. Prva je linija, još nismo zadovoljni. Vidit ćemo kad se vratimo. Nema iz Zagreba ta konekcija prema Švicarskoj ili? Jel ima? Pa do Bazela ima, ali za ovu cijenu nema. Za ovu cijenu ne, tako da nam se isplatilo. 200% jeftinije nego iz Zagreba. Pa ste znači došli iz Osijeka baš ciljano leti? Ciljano let odavde iz Osijeka za Bazel, nego iz Zagreba za Bazel. Posao, odmor? Prva krizma kod je. Imao krizmu jednu u Freiburgu, pa nam je to najbliže. Zračna luka Osijek iz tjedna u tjedan broj sve više putnika, ali i novih linija. Svega nekoliko dana nakon što je poletio prvi avion za Stuttgart, Osijek je povezan i s trećim po veličini švicarskim gradom. Leti se i u zimskoj i u ljetnoj sezoni reda letenja, 5-godišnji ugovor. Znamo točno da će se narednih godina ta mreža letova iz Osijeka i širiti. Svakako ćemo ići u tom smjeru, znači proširenje za London, neke nove njemačke destinacije, Frankfurt, Frankfurt i München su tu uvijek interesantni, tako da evo, idemo u tom smjeru. Polako, ali sigurno, Osječka zračna luka postaje regionalnim središtem niskotarifnih aviokompanija. Oduševljeni smo dogovorenom suradnjom sa zračnom lukom Osijek, koja je nakon one Splitske postala druga hrvatska zračna luka iz koje polijeću naši avioni. Vjerujem kako će ova linija biti dobro popunjena u oba smjera, jer Bazel je grad koji se nalazi u Švicarskoj, ali podjednako gravitira susjednoj Njemačkoj i Francuskoj. Prilika je to za nove poslovne suradnje, ali i turističke posjete. Samo u ovoj godini zračna luka Osijek ponudila je ukupno 71 tisuću sjedala na redovnim letovima. Očekivanja su kako će u njih sjesti najmanje 50 tisuća putnika. Nacrt prijedloga zakona o poljoprivrednom zemljištu i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima predstavljen je predstavnicima gradova, općina, nadležnih institucija i samih OPG-ova u Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Osijek. Državni tajnik Ministarstva poljoprivrede Tugomir Majdak izvijestio je okupljeno o novitetima koje bi nove zakonske odredbe trebale donijeti, a koje će prema svemu sudeći napokon ići na ruku malim proizvođačima. Biti mali poljoprivredni proizvođač u Hrvatskoj nije jednostavno, a najveći problem je neprilagođen zakon potrebama OPG-a, stava je većina okupljenih poljoprivrednika na predstavljanju nacrta novog zakona o poljoprivrednom zemljištu i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Zakon o poljoprivrednom zemljištu se definitivno mora mijenjati, jer ovaj zadnji koji je bio nije bio učinkovit i dobar, on je davao prioritete nekima drugima, ne onima koji bi to trebalo. Mi na selu očekujemo poljoprivredni proizvođači da se to vrati na lokalnu razinu i da to
lokalne sredine određuju, odnosno surađuju sa ministarstvom, jer je to, oni su na terenu najbolje znaju šta je to. Slabo raspolaganje osnovnim poljoprivrednim resursem, dakle zemljištem, jedan je od osnovnih motiva Ministarstva poljoprivrede zbog kojeg se i krenulo u izmjene zakona. Želimo staviti u funkciju dodatne obradive površine koje su na raspolaganju. Da li putem znači zakupa koji na neki način nastavljamo, ali isto tako i putem prodaje. Jedinice lokalne samouprave uz mišljenje jedinica regionalne samouprave, odnosno županije, će raditi planove raspolaganja, suglasnost daje Agencija za poljoprivredno zemljište koja vrši nadzor. Jedna od najvažnijih stavki koje su predložili iz Hrvatske poljoprivredne komore jest svojevrsna garancija proizvođačima koji su u zakupu 5 ili više godina da će moći nastaviti s poslom na istom zemljištu. Posebno je to važno za proizvođače trajnih nasada. Sigurno dakle da je najveće zanimanje u onom dijelu tko će sutra imati na natječaju nekakav prioritet i pravo dobiti zemlju i gotovo čitajući na e-savjetovanju najviše prigovora tu. Tu se vjerovatno nikad nećemo složiti ko bi trebao biti u prednosti, da li je to mladi poljoprivrednik, branitelj ili neko drugi ili onaj koji tu živi dugo godina. Prije svega onaj postojeći zakupnik ukoliko poštuje odredbe ugovora o raspolaganju, znači temeljem zakona, ako je u mirnom posjedu duže od 5 godina, također obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, nositelji koji su se bave primarnom poljoprivrednom proizvodnjom duže od 2 godine, nakon toga i domicilno, znači prebivalište na području te jedinice lokalne samouprave, nakon toga i mladi poljoprivrednici, a nakon toga dodatni kriteriji koji definiraju također i stočarsku proizvodnju i hrvatske branitelje. Dobrolušić upozorava i na jedan sporni članak u prijedlogu zakona koji govori da se svaka čestica upisana u ARKOD, odnosno zemljište, mora analizirati. Neka ARKOD čestica od 0,1 hektar da sutra mora suzeti analiza, ona košta po nekoliko stotina kuna i to je doista bio udar na sve korisnike zemljišta bez obzira u čijem vlasništvu. Tu isto jedan iskorak želimo napraviti kako bi naše poljoprivredno zemljište bilo znači adekvatne plodnosti i kako bi se analiza tla stručno znači uzorkovala, odnosno u određenom razdoblju koji smo popisali zakon. Ali na teret onoga koji uzima to zemljište? Naravno, da. U Hrvatskoj gospodarskoj komori podržavaju smjer u kojem se kreće nova poljoprivredna politika i smatraju da će se određene nepravde ovim izmjenama ispraviti. Očito da je aktuelni zakon neefikasan, da je pretrom i da njegova realizacija i putem Agencije za poljoprivredno zemljište nije donijela očekivane rezultate. Dakako nema se jedna, ja bih rekao, evidencija o zemljišno-knjižnom stanju, velike su administrativne prepreke. Prebacivanjem ingerencije na regionalnu i lokalnu samoupravu trebala bi se poboljšati efikasnost i brzina odrađivanja zahtjeva. Uz to novina je i to što će se koncesija od sada davati na 25 umjesto na 50 godina koliko je trajala do sada. Turistički potencijal Baranje ne leži samo u njezinim vinogorjima, nego u netaknutim starim selima. Što se manje zadiralo u izvornu gradnju, to bolje, no isti je slučaj sa starim autohtonim biljkama. No izvornih okućnica značajno je manje, pa one koje postoje privlače pozornost stručnjaka koji u zadnje vrijeme provode izvide i popis s namjerom da se barem sačuva postojeće stanje. Tradicijski seoski vrtovi su sastavni dio kulturne baštine određenog kraja. Pravo bogatstvo skriva se u dvorištima starih baranjskih kuća. Okućnice pune autohtonog bilja ovdje se još mogu naći u izvornom obliku. Ovo je jedna okućnica koja je zadržala svoj izvorni oblik. Stara je negdje 80, gospođa već točno ne zna, ali negdje između 80 i 90 godina. Ovdje vidimo neke tradicijske cvjetne vrste, znači tu su perunike, mačuhice, tulipani koji su već prošli, jaglaci isto prolaze, muškatle, sad gledam, narcisi su tu bili, tu je loza, đurđice. No ovakvi vrtovi su rijetkost, budući da se prelazi na sadnje alohtonih kultivara, što prijeti izumiranju izvornih okućnica. Stručnjaci stoga poduzimaju terenske izvide i planiraju mjere kojima neće moći vratiti izgubljeno, ali hoće moći sačuvati preostalo. A ovo što ima cilj je popisati, napraviti jednu inventarizaciju i popis biljnih vrsta koje su na području Baranje i nekako ih zaštititi. Taj dio tradicijskih vrtova uključiti u turističku ponudu Baranje. Znači da ljudi otvore svoja dvorišta i da pokažu tu ljepotu.
Najbolji suradnici na ovom projektu nisu akademski stručnjaci, nego mali ljudi, poput gospođe Ane, čiji je vrt star 80 godina i skriva 30 izvornih sorti, da bi ih sačuvala, sama ih razmnožava reznicama. Muškatli, to na primjer, i onda pa i ruže metnim ovako, jel te? Ti vrtovi, osim što su imali svoj nekakav estetsku funkciju, oni su imali i neku funkcionalnost. Tu su bile različite vrste voća, različite vrste ljekovitog bilja, koji su opet vlasnici koristili u prehrani. Samo dvorište je u funkciji i gospodarskoj rađeno i estetskoj. S namjerom da se ožive stari vrtovi, stručnjaci preporučuju sadnju autohtonih vrsta, čiji popis zadovoljava i najizbirljivije. Tu su zumbuli, tulipani, đuđice, ljubičice, dragoljub, neven, dalija, od drvenastih jorgovan, pa jasmin, puzavica, klematis, hedera. Tu su muškatli, asparagusi, hortenzije, božuri, gladiole, kokotići, srdašca. Sve su to i trajnice koje iznova rastu ili cvjetaju, pa se može uzeti sjeme. Tradicijski vrt ne zahtjeva čak ni veliko znanje, nego samo malo ljubavi. A Jasna Kraljičak namjerava jednog dana izdati i priručnik koji će zainteresiranima pomoći u njegovu održavanju. Pojava karijesa kod djece u Hrvatskoj je na poražavajućoj razini. Gotovo svako dijete ima problema s nekom vrstom dentalnih bolesti, a edukacija je u smislu sprječavanja daljnjeg negativnog trenda od presudne važnosti. Kako prati zube, koliko često ići kod zubara, koji su to dijelovi zuba mališani iz osječkih osnovnih škola, mogli su saznati na radionici pod nazivom Vrijeme za zube. Peremo li dovoljno zube? Mnogi si ovo pitanje postave tek kada se suoče s bolovima koji su u pravilu rezultat bolesti uzrokovane, jednostavno rečeno, nehigijenom. Ipak, osječki osnovnoškolci u najvećem broju vode brigu o dentalnom zdravlju. Pereš zube? Da. Koliko često? Tri po dnevno. Tri po dnevno? Da. Jel misliš da je važno? Da. Zašto? Pa da ne bi... zbog higijene. I zbog toga da ne bole? Da. Da si išla nekad kod zubara? Da. I kako ti je izgledalo? Pa u početku malo strašno, ali zapravo je dobro. I ti nekad imao pokvaren zub? Pa ne, nisam imao pokvaren zub. Koliko često ideš kod zubara? Pa, mislim da idem 2 puta godišnje, pošto sam imao problema s zubima, ali nekakvih higijenskih, nego sam se bio izbio zube. Bio. Jel se treba čovjek bojati zubara? Pa naravno. Zašto? Pa, strah je dobar. Koliko često ideš kod zubara? Jednom ili 2 puta godišnje. I uglavnom su zdravi. Koliko se često peru zube? 2 puta ili 3 puta dnevno. U sklopu Festivala znanosti predavanje pod nazivom Vrijeme je za zube, namijenjeno upravo osnovnoškolskoj djeci, imalo je za cilj objasniti razloge zbog kojih je dentalna higijena najbolja prevencija zubnih bolesti, u prvom redu karijesa. Imamo i vrlo velik broj, odnosno poboljevanje bolesti zuba, veliku incidenciju karijesa, a i, s druge strane zapravo imamo relativno malu populaciju stomatologa, odnosno liječnika dentalne medicine. Kako pravilno prati zube, jedno je od osnovnih pitanja na koje mnogi građani ne znaju odgovor. Trebamo imati pastu za zube sa florom i znači lagano krenuti sa četkanjem sa stražnje strane, ako smo dešnjak kao ja, recimo krenuti sa lijeve strane, tako da četkicu postavimo na 45 stupnjeva nagib, pola na zubno meso, pola na zub i znači laganim kružnim pokretima. Znači, prelaziti preko zubne plohe cijele čeljusti. Mnogi griješe kada misle da je pasta za zube od presudne važnosti za očuvanje zdravlja. Važnija od paste je dobra četkica, koju treba mijenjati svaka 2 do 3 mjeseca. Stomatologa bi trebalo posjećivati 2 puta godišnje, za odrasle osobe čak i jednom, zapravo čisto da spriječimo pojavu radi nekakvog kontrolnog pregleda, radi nekakvih upita koje imamo. Dakle, posjetite stomatologa koji put i prije nego vas zaboli zub i izbjegnite neugodne i bolne besane noći.
Biciklisti su uspješake najranjivija skupina u prometu. Uz poznavanje prometnih pravila potrebna je i vještina za svladavanje svakodnevnih gužvi na prometnicama, pogotovo u urbanim sredinama. Automoto klub Slavonac toga već tradicionalno održava natjecanje pod nazivom Sigurno u prometu, namijenjeno učenicima osnovnih škola s područja Osječko-baranjske županije. Nakon teorijskog testiranja uslijedilo je i ono praktično. Sa razvijanjem vještine bicikliranja valja započeti od najranijih dana. Zadaća ovog nimalo jednostavnog poligona je pripremiti osnovnoškolce s područja županije na izazove koji ih čekaju jednom kada biciklima izađu na prometnice. Ocjenjuje se sve, znači ako krenemo od ove prve radnje, tu se ocjenjuje lanac koji ne smije biti na podu, ne smije srušiti čunj, prevrnuti. Svaki od ovih čunčića, odnosno ovih stupića koji se sruši, jedan je negativan bod, izlazak iz staze, puštanje noge na tlo i sve ostalo se negativno boduje. Što manje tih grešaka, to je on bolji na kraju. Ima li treme? Ima. Zašto? Pa malo zbrljam ponekad oko onoga tamo što okretam se. Kako su izgledale pripreme za ovo natjecanje? Bile su dobre. Jeste li sličan poligon napravili u svojoj školi pa onda vježbali ili? Da, jesmo. Sam nismo imali dasku i sve ostalo bilo. Kako misliš da ćeš proći? Jesi spreman? A jesam, spreman sam. A valjda ću uspjeti. Natjecanje pod nazivom Sigurno u prometu u Osijeku se održava već dugi niz godina, a okuplja učenike osnovnih škola s područja Osječko-baranjske županije. Nakon školskih natjecanja uslijedilo je ovo županijsko. Cilj ovog natjecanja je stjecanje znanja i vještina i teorijskih i praktičnih. Znači, djeca trenutno su na testiranju u ispitnom centru Hrvatskog autokluba, a nakon toga dolaze ovdje i voze u vožnju spretnosti sa ciljem da prođu što preciznije i točnije ove prepreke i da sakupe što manje kaznenih bodova. Dosta sam zadovoljan, bilo je bolje nego što sam mislio. Što je bilo teže, onaj teorijski dio ili ovaj praktični? Teorijski dio bio teži. Nisi baš zadovoljan? Ma ne baš. A šta je bilo toliko teško? Pa presporo sam krenio i onda sam počeo rušiti čunjeve u osmici pa je sve krenilo nizbrdo. No svaka je škola dobra i pripremit će ove mlade ljude za sigurno prometovanje ako jednog dana upravo bicikl postane njihovo najdraže prijevozno sredstvo. Sutra nas prijepodne očekuje pretežno oblačno vrijeme mjestimice s kišom, na istoku i jugu lokalno moguće i pljuskovima s grmljavinom. U drugom dijelu dana postupan prestanak kiše i djelomično kidanje na oblake. U kopnenim će predjelima puhati umjeren, u Slavoniji na udare i jak sjeverac i sjeveroistočnjak. Temperature zraka u jutarnjim će se satima kretati između 9 i 14 Celzijevih stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj. Najviše dnevne temperature na kopnu će biti između 17 i 24 Celzijeva stupnja. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Lijep pozdrav i uživajte i dalje uz naš program.